10 Vukovaca, 9 učenika generacije, 8 njih koji su u svom gradu osvjetlali obraz osvojivši prvo mjesto na nekom prestižnom takmičenju, i oni su dio Dervenske razglednice. I to onaj najvažniji koji obećava, u kojeg treba ulagati, na kom ostaje i svijet i Derventa. Znaju to u ovoj lokalnoj zajednici. Ona je na njih ponosna, a ponosni će i oni biti na svoj grad. Veliko je zadovoljstvo vidjeti onako lijepe, onako pametne. Znate šta znači u školovanju, hamare 12-godišnjem sve imati petice. To treba moći, biti učenik generacije, pobijediti, ajmo reći, na nivou Republike Srpske ili Bosne i Hercegovine. Evo, ja sam imao danas i zadovoljstvo ostaviti svoj lik na njihovoj fotografiji i kad oni sutra dođu u moje godine, eto, da se sjete kako su oni bili dobri, a ne sumnjam, naša budućnost je u njihovim likovima. Da ulaže u školstvo, da prepozna kvalitet. I sam prosvjetar, načelnik općine, svake godine organizuje ovakve prijeme kao i obaveznu dodjelu stipendija. Neki budući inženjeri te kako su mu zahvali na tome. Planiram da upišem elektrotehnički fakultet u Novom Sadu, smjer računarstvo i automatiku. Nadam se da ću u tom uspjeti. Također želim da se zahvalim opštini što nam je omogućila svake godine da dobijamo ili stipendije ili, znači, neki poticaj za ovo što smo do sada uradili. I zahvalio bih se još jednom svima kao i vama i pozdravio televiziju Kanal 3. I želim da se zahvalim svojoj porodici, prijateljima i naravno profesorima koji su mi pružali podršku sve ove 4 godine i zaista smatram da se rad i trud isplate prije ili kasnije i zato želim mlađima i da poručim da se trude i da jednostavno predivan je osjećaj i nadam se da će to i da dožive. Najbolji među najboljima, njih 27 mladih i uspješnih. Sigurni u sebe, jednog dana bit će korisni članovi svoje lokalne zajednice, ponos svojim roditeljima i profesorima. Zaslužno nagrađeni obećavaju da će istim tempom nastaviti u budućnosti.